Kako smo i najavili, gost dnevnika je gospodin Mustafa Cerić. Dobro vam večer i dobrodošli. Dobro večer. Gospodine Cerić, u najkraćem, kako vi gledate na ovu situaciju po pitanju Mostara, odnosno kako komentirate konkretno predlog SDA o podjeli Mostara na etničke općine i to po onoj ratnoj liniji razgraničenja? Ja mislim da ne postoji ni jedan Bošnjak, kao niti da postoji politička opcija ni u SDA, ni u bilo kojoj drugoj probosanskoj političkoj stranci koja može uopće pomisliti da se Mostar dijeli. Ako se Mostar nije podijelio i ako se branioci jedinstvenog grada Mostara nisu predali kad im je bilo najteže i nisu dozvolili da rušenje Mosta bude podjela između dva grada, nego je Mostar obnovljen, kao što znamo. Ja mislim da se ovdje više radi o pritisku stare politike hrvatske opcije da se naprave ekskluzivne teritorije gdje će suvereno i vladati na principu apartheida, pošto, kao što znate, imamo podjelu škola, podjelu svega što se moglo podijeliti. I ja mislim da bošnjačka politika ovdje je došla u jedan čvor sokak zato što nisu radili zadnjih desetak godina za ono zašto su se borci borili, a to je da mobiliziraju u Mostaru sve Mostarce koji su za jedinstven grad Mostar. I ovdje želim posebno da skrenem pažnju Bošnjacima. Iako mislim da Mostar nije stvar samo Bošnjaka, nego svi oni koji vole Mostar, i zato bih želio uputiti apel svim Mostarcima širom svijeta. Skoro sam bio u Japanu, gdje su mi sve najbolje govorili o treneru njihove nacionalne fudbalske reprezentacije Halil Hodžiću. I evo i njega selam i kažem mu kako jedan Bošnjak iz Mostara može da bude tako uspješni jedne zemlje da vodi njihovu reprezentaciju, a kad dođe u Mostar osjeća se kao da ne pripada svom vlastitom gradu. Da ne govorimo sada o podjelu stadiona Zrinjskog, Veleža i sve ostalo. Želim ovdje posebno da naglasim kao Bošnjak da Bošnjaci nisu odradili svoju domaću zadaću, prepustili su se stihiji i idu linijom manjeg otpora da zadovolje zahtjevima koji nisu bili zadovoljeni kad je Bošnjacima bilo najteže, da bi oni opstali, ja bih rekao, u nekim drugim prilikama i u Sarajevu. Ja se sjećam jednog detalja iz Sturbe kada je kuća porušena uz Ramazan i nije se dopustilo da Bošnjaci klanjaju teraviju u toj kući. Kad sam nazvao jednog političara iz Sarajeva i rekao mu zašto ne razgovara sa Čovićem i kažeš mu da to nije dobro, odgovor je bio, znate, ako mi od njih nešto tražimo, onda će oni od nas tražiti. Ja mislim da je upravo Mostar je žrtva takve jedne logike. Međutim, zašto Mostar ne smije biti podijeljen? Ne samo Mostar, nego bilo koji grad, ali ovdje u ovom slučaju posebno Mostar. Ja želim da posebno podvučem. Bošnjaci nisu Mauri, Hrvati nisu Goti, Bakir Izetbegović nije Abdullah koji je predao ključ Kordobe kralju Ferdinandu i Čović nije kralj Ferdinand. Dakle, prošla su vremena kada su kraljevi, odnosno prinčevi, mogli odlučivati u sudbinama kao feudalna logika o tome šta će biti sa jednim gradom i sa jednim narodom. Nemojmo zaboraviti, Kordoba je 200 godina živjela u svom getu i na kraju je Abdullah predao ključ i kada je majka mu rekla zašto plačeš kao žena za onim što si trebao da se boriš kao muškarac. Uglavnom, kada se spominje Mostar u posljednje vrijeme, spominju se prijedlozi HDZ-a i SDA. Imaju li isključivo ove predloga još za uređenje Mostara? Imaju li isključivo ove dvije stranke ekskluzivno pravo da uređuju i odlučuju kakav će biti Mostar? Naravno da nemaju.
Zato bi ja želio da uputim apel Mostarcima, posebno onima koji žive danas širom svijeta u Evropi, u Sjedinjenim Američkim Državama, u Australiji, da svoju ljubav prema Mostaru, a ja mislim da niko nema veći ljubav prema svome gradu kao što to Mostarci ima, i naravno Emina je mogla nastati samo u Mostaru, zato što je Mostar jedinstven grad u svijetu. Prema tome, neće doći do podjele Mostara na etničkim između Hrvata i Bošnjaka, ako Mostarci ne budu pristali na to, a ako Mostarci ne budu pristali na to, onda neće smjeti pristati ni u Sarajevu, neće ni jedna politička partija u Bošnjaka. Ja zamjeram bošnjačkoj političkoj eliti što nije mobilizirala sve ljude u Mostaru, bez obzira na njihovu vjeru, naciju i političku partiju. Nažalost, mi umjesto da imamo takvu jednu situaciju kao što je to bilo kada se branio Mostar, sada imamo niti nacionalnu partiju koja se brine o nacionalnim interesima Bošnjaka, niti imamo opet ovu građansku. A mi vrlo dobro znamo da u Mostaru je jedina prava i moguća solucija građanska opcija za Mostar, bez obzira koliko bile nacionalne tenzije jake i bez obzira koliko s druge strane, posebno iz hrvatskog političkog kruga, dolazile ove isključive poruke kao što su, nažalost, i povodom ovoga blagdana katoličkog, došla nam poruka križ, šahovnica, Herceg Bosna, ovo je naša država. Mislim da je zloupotrijebljen jedan blagdan. Ja koristim priliku da čestitam svim katolicima u našoj zemlji ovaj blagdan i naravno kardinalu Puljiću. Ali nisam čuo da su se hrvatski ni crkveni ni politički predstavnici ogradili od takvog nešta. Naravno, niko u Bosni i Hercegovini nema protiv ni simbola, ni nacionalni, ni vjerski. Posebno u Bosni je uvijek bio i križ, i krst, i kros, i kresent, i zvijezda, i Davidova zvijezda, i petokraka. Sve je to Bosna podnijela u historiji. Nije to problem. Problem je kada vam neko to čini da bi vas povrijedio, da bi vas provocirao i da na taj način izrazi svoju mržnju. A mi smo to doživjeli kao Bošnjaci, muslimani smo doživjeli ovo u oči katoličkog Uskrsa, upravo smo doživjeli da se željelo poslati neke poruke mržnje i podjele i netrpeljivosti, a nikako ljubavi. Mislim da ti katolici koji su to uradili, ako su katolici... Ukoliko je riječ o katolicima. Ukoliko je riječ o katolicima. Naravno, nisu slušali onda poruke pape, koji je rekao da se samo ljubavlju može graditi bolji svijet. Dobro. Još jedna aktualna pitanja, odnosno aktualna tema ovih dana, svakako je presuda Radovanu Karadžiću. Kako je komentirate? Prvo, ja izražavam svoje suosjećanje sa svim žrtvama genocida. Posebno želim izraziti to sa žrtvama genocida 7 općina koje su, nažalost, još uvijek morat će čekati možda kad dođe vrijeme za Mladića. Mnogo sam čuo komentara različitih. Međutim, ja bih ovdje poručio svima, posebno našim sugrađanima u Sarajevu, podržavam inicijative nevladinih organizacija da se organiziraju, da traže kompenzaciju za bol koji im je nanešen u gradu Sarajevu, za 1600 djece i 11.000 naših sugrađana u Sarajevu. Ja mislim da ova presuda nije kraj, već početak, da ona daje velike mogućnosti da se svi probudimo i da iskoristimo priliku naših prijatelja u svijetu. Mislim da oni koji su pridonijeli da se uopće uspostavi Haški tribunal, nemojmo zaboraviti da je u svijetu jako mnogo se događalo sličnih stvari, da svi oni koji su pridonijeli, posebno onaj veliki broj ljudi naših u našoj zemlji koji su pribavili dokumente od prvoga dana i omogućili da
Haški tribunal i da tužitelj može iznositi svoje dokaze. Naravno, Tomašica nije uključena ovoga puta, ali ona neće moći biti zanemarena u budućim procesima koji prestoje. I da želim da se na ovaj način zahvalim svim prijateljima, jer nemojmo zaboraviti da bez tih prijatelja u svijetu, ja ovdje posebno želim posebno naglasiti ulogu Sjedinjenih Američkih Država, koji su stali iza više nego Evropljani, iza toga da se oni koji su počinili genocid moraju doći pred sud pravde. Za nas, naravno, i za žrtve nikakva presuda ne može biti satisfakcija. Havi, koja je preselila na drugi svijet, koja je izgubila 6 sinova, muža i druge majke, njihov bol ostaje trajan, ali u svijetu u kome mi živimo jedna je činjenica važna, da je Karadžić osuđen za genocid protiv jednoga naroda u Bosni i Hercegovini i da to ostaje trajna kategorija. Gospodine Cerić, hvala vam lijepo za izdvojeno vrijeme i što ste govorili za Dnevnik TV. Hvala vam. Molim lijepo.